iz Katekizma Katoličke crkve broj 577. Na početku govora na gori Isus je dao svečano upozorenje u kojemu je zakon, dan od Boga na Sinaju u doba Prvog saveza, prikazao u svjetlu milosti Novog saveza. Ne mislite da sam došao ukinuti zakon ili proroke. Nisam došao ukinuti, nego ispuniti. Zaista kažem vam, dok ne prođe nebo i zemlja, ne, ni jedno slovce, ni jedan potezić iz zakona neće proći, dok se sve ne zbude. Tko, dakle, ukine jednu od tih, pa i najmanjih zapovjedi i tako nauči ljude, najmanji će biti u Kraljevstvu nebeskom. A tko ih bude vršio i druge učio, taj će biti velik u Kraljevstvu nebeskom. U naše vrijeme uopće nije problem razumjeti evanđeoski odlomak u kojem Isus govori o svom odnosu prema nauku koji je po zakonu i prorocima bio prisutan u Božjem narodu dugi niz stoljeća prije njegova dolaska. Kada je on započeo propovijedati s posebnom snagom i svježinom, mnogi su bili uvjereni da je on došao donijeti radikalnu novost i prekid sa svime što je bilo prije. Zamišljali su ga kao nadobudnog naprednjaka koji će raskrstiti sa starim, konzervativnim navikama i običajima, zakonima i odredbama. Istina je da je zakon bio jedno veliko breme, te su ga mnogi htjeli skinuti s leđa. Ponadali su se da je to upravo Isusova zadaća, jer kada je on govorio, onda se riječ zakon nije često čula na njegovim usnama. Ali kad je osjetio kako ljudi glede toga imaju kriva očekivanja, odlučio je progovoriti i o toj temi i poučiti ih ispravnom stavu prema zakonu. Štoviše, uočio je mnoge nepravilnosti koje su sami uveli kako ne bi bili vjerni biti zakona Božjega, što mu je posebno smetalo.